55 godina, ljubavi, a sada tišina. Majčino srce ne zaboravlja. Jesi li ikada osjetila težinu tišine u kući koja je nekad bila puna života? Ja sam Jelena, imam 55 godina i danas se budim svako jutro uz zaglušujući zvuk praznine. Ako si mojih godina, razumjet ćeš kad kažem da tišina može biti glasnija od bilo kojeg krika. Ovog jutra, kao i svih drugih u zadnjih 6 mjeseci, ustala sam u 5:30. Ne zato što moram, već zato što moje tijelo još nije shvatilo da više nema kutija za užinu za pripremiti, uniformi za glačati ili kose za češljati. 55 godina, a moje tijelo se još uvijek budi u vrijeme majke. Jer vidiš, jednom majka, uvijek majka, čak i kad tvoja djeca odluče da im više nisi potrebna. Hodam kroz kuću i svaki kutak viče uspomene na mene. Oznaka na zidu gdje je Marko mjerio svoju visinu svake godine. Mrlja na tepihu gdje je Ana prolila sok od grožđa kad je imala 7 godina. Nikad se potpuno nije oprala i nikad je nisam htjela maknuti. To su ožiljci života posvećenog ljubavi, brizi, postojanju za druge. Sjedim u kuhinji sa svojom kavom, istom jakom hrvatskom kavom koju je pravila moja baka, koju je pravila moja majka i koju sam naučila svoju djecu cijeniti. Ali oni sada preferiraju svoje komplicirane kave s mlijekom iz skupih kafića. Mama, ovo je pregorko, govorili su. Kao život, mislim sada pijući sama. Gledam kalendar na zidu. Prosinac. Točno je 6 mjeseci otkako su svi zadnji put bili ovdje zajedno. Bilo je to na moj 55. rođendan. Pripremila sam pečenje kao i uvijek, ono pečenje koje je trebalo sate da bude savršeno, s onim posebnim začinom koji sam naučila od svoje svekrve u Zagrebu. Stol je bio postavljen za 6, ja, moj muž Tomislav, naša 3 sina i Markova djevojka. Ali došao je samo Marko, i to samo zato što je djevojka inzistirala. Ana je nazvala govoreći da ima neodgodiv poslovni sastanak. Petar nije ni nazvao, poslao je tekstualnu poruku. Tekstualnu poruku ženi koja je provela 32 sata u porođajnim mukama da bi ga donijela na svijet. Sretan rođendan, mama. Pusice. Samo to. Sjećam se kad su bili mali i natjecali se tko će me prvi zagrliti kad bih došla s posla. Radila sam kao medicinska sestra u bolnici. Smjene od 12 sati, ponekad 16. Dolazila bih kući s natečenim nogama, bolnim leđima, ali je bilo dovoljno čuti: mama je došla, da sav bol nestane. Žrtvovala sam svoju specijalizaciju iz pedijatrije jer raspored nije dozvoljavao da se brinem o njima. Moji kolege su danas šefovi odjela. Ja sam još uvijek medicinska sestra na smjeni, ali ne žalim, ili barem nisam žalila, jer sam imala nešto vrijednije. Imala sam svoju djecu. Znam da ima mnogo žena poput mene, koje su dale sve i sada se osjećaju nevidljivo. Ako moja priča dotakne tvoje srce, molim te pretplati se na kanal Priče jedne žene od 55 godina. Uključi zvonce, jer svaki dan dijelim stvarne priče koje moramo ispričati. Tvoja podrška mi pomaže doprijeti do još više žena koje trebaju znati da nisu same. Menopauza je došla prije 3 godine donoseći svoje oluje. Valovi vrućine, nesanica, emocionalni roller coaster. Ali znaš što je bilo najgore? Reakcija moje djece. Mama postaje dramatična, čula sam Anu kako govori na telefonu. To je zbog godina. Petar je komentirao na obiteljskom okupljanju, kao da nisam bila tamo, kao da sam stari namještaj koji škripi. Tomislav, moj muž, barem pokušava razumjeti. Ali to je daleko, pristojno razumijevanje. Spavamo u istoj sobi 30 godina, ali naši pojedinačni kreveti izgledaju kao odvojeni kontinenti. On ima svoj život, šahovski klub, prijatelji iz birtije, nogomet nedjeljom. Ja sam imala svoju djecu. Imala. Pretplatite se na naš kanal, ostavite like i recite nam ovdje u komentarima ako se poistovjećujete s mojom pravom pričom. Danas gledam u ogledalo i vidim ženu koju ne prepoznajem. Gdje je Jelena koja je plesala kolo na zabavama, koja se smijala do suza, koja je imala snove veće od ove kuhinje. Vidim sjedu kosu koju religiozno farbam svaka 3 tjedna. Ne iz taštine, već iz straha da potpuno nestanem. Vidim bore koje pričaju priče. Liniju između obrva od svih noći provedenih budna kad su imali groznicu.
pačije noge od svih prisilnih osmijeha na školskim priredbama gdje sam bila jedina majka koja je mogla izaći s posla. Ali jučer se sve promijenilo. Jučer sam otkrila nešto što me natjeralo da preispitam svaki trenutak zadnjih 30 godina. Čistila sam tavan, još jedan pokušaj da ispunim beskonačno vrijeme koje sada imam, kad sam pronašla staru kutiju za cipele. Unutra pisma. Desetine pisama. Sva naslovljena na mene. Sva zatvorena, sva sakrivena. Pisma od moje majke, koja je umrla prije 10 godina misleći da sam je napustila u Hrvatskoj. Pisma koja su molila da je posjetim, govoreći da mi oprašta što sam odlučila ostati u Meksiku, tražeći samo da upozna unuke. Pisma koja nikad nisam pročitala, jer ih je netko sakrio od mene. Ruke mi drhte dok držim dokaz izdaje koju ne mogu shvatiti. Na dnu kutije, bilješka Tomislavovim rukopisom. Bolje je ovako. Samo ćete rastužiti. Bolje za koga? Moja majka je umrla misleći da me nije briga. Ja sam živjela 10 godina noseći krivnju, što se nisam oprostila. I sada, sjedeći u ovoj tihoj kuhinji, shvaćam da napuštanje moje djece nije početak moje samoće. To je samo nastavak izolacije koja je pažljivo građena oko mene, ciglu po ciglu, laž po laž, od ljudi koji su tvrdili da me vole. Telefon zvoni prekidajući jutarnju tišinu. To je Ana. Na trenutak srce mi ubrzava. Možda me želi posjetiti? Ali ne, zove samo da traži moj recept za sarmu. Organizira važnu večeru i želi impresionirati svekra i svekrvu. Mama, možeš mi poslati na WhatsApp? I mora biti detaljno, znaš kakva sam u kuhinji. Smijem se u sebi. Kići koja nikad nije htjela učiti sada, treba majku. Ali šaljem recept, naravno, to majke rade. Uključujem čak i tajnu koju me naučila moja baka, dodatni lovorov list i žlicu dimljene paprike. Hvala, mama. Ah, i ne moraš doći u nedjelju. Ručat ćemo kod Diegovih roditelja. Klik. Tako, bez ikakvog objašnjenja. Nedjelja je bila naš dan. Otkako se udala, prije 3 godine, Ana je dolazila na ručak svake nedjelje. Sve do prije 6 mjeseci, kad su odjednom svekrva i svekar postali važniji. Sjećam se dana kad se rodila. 1. lipnja 1995. 30 sati trudova. Doktor je htio napraviti carski rez, ali ja sam inzistirala na prirodnom porodu. Tvrdoglava je kao prava Hrvatica, rekao je smijući se. Kad sam je konačno držala u naručju, obećala sam da ću biti najbolja majka na svijetu. Da joj nikad ništa neće nedostajati. Da ću uvijek biti tu. I bila sam. Na svakom plesnom nastupu gdje je zaboravila korake. Na svakom plivačkom natjecanju gdje je završila zadnja. Na svakom ljubavnom razočaranju u tinejdžerskim godinama. Mama, zašto me dečki ne vole? I ja, zadržavajući vlastite suze, objašnjavala sam da će pravi doći, da je previše posebna za bilo koga. Bila sam ja ta koja je držala njenu ruku kad je doživjela prvo razočaranje na fakultetu. Bila sam ja ta koja je provodila noći budna pomažući s projektima na kraju semestra. Bila sam ja ta koja je platila terapije kad je razvila anksioznost u zadnjoj godini. Uvijek ja. Ali sada su svekrva i svekar zanimljiviji. Oni imaju kuću na moru, putuju po Europi, večeraju u skupim restoranima. Uzimam album fotografija. Još jedna navika stare žene, gledati stare fotografije. Evo Marka na njegov prvi dan škole. Toliko je plakao da sam morala ostati skrivena u hodniku škole tjedan dana u slučaju da me treba. Ravnateljica je mislila da sam smiješna. Gospođo, on mora naučiti biti samostalan. Ali kako objasniti da plać djeteta fizički boli u majčinim grudima? Marko je danas odvjetnik. Uspješan, kažu. Ne znam točno, jer više ne dijeli svoj život sa mnom. U rijetkim prilikama kad ga vidim, priča o slučajevima, o važnim klijentima, o poslovnim putovanjima, ali više ne govori o osjećajima, ne govori o svojim strahovima. Kad se moj osjetljivi dječak pretvorio u ovog dalekog muškarca, sjećam se noći kad je došao kući sa 17 godina, mirišući na alkohol i cigarete. Tomislav ga je htio udariti. Tako se uči biti muškarac, govorio je. Ali ja sam stala između njih. Odvela sam Marka u njegovu sobu, pripremila čaj od kamilice i razgovarali smo do izlaska sunca. Plakao je u mom naručju, rekao da se osjeća izgubljeno,
Da ne zna tko je. Ti si moj sin, rekla sam. To je sve što trebaš biti. Danas se ni ne sjeća tog trenutka. Ili se pretvara da se ne sjeća. A Petar, moj najmlađi. Beba koju sam skoro izgubila u 5. mjesecu trudnoće. Bila sam na potpunom mirovanju 4 mjeseca. 4 mjeseca gledajući u strop, moleći se, obećavajući sve nebesima ako preživi. I preživio je. Rodio se malen, ali borac. Ovaj će daleko, rekla je sestra. I otišao je. Otišao je tako daleko da ga jedva mogu dosegnuti. Petar sada živi u Guadalajari. 2 sata udaljenosti, ali mogao bi biti drugi planet. Radi s tehnologijom nešto što ne razumijem. U rijetkim posjetima cijelo vrijeme je na mobitelu. To je posao, mama, kaže ljutito kad tražim pažnju. Posao. Kao da ne znam što je posao. Kao da nisam radila svaki dan svog života da bi on mogao imati taj važan posao. Vraćam se pismima moje majke. Čitam svako sada. Suze zamagljuju već izblijedjelu tintu. Moja draga Jelena, sanjala sam te sinoć. Nosila si onu plavu haljinu koju si toliko voljela. Sjećaš li se kad smo je zajedno šivale? Sjećam se. Sjećam se svega. Ali ona je umrla misleći da sam zaboravila. Susjedi pitaju za tebe. Kažem im da si zauzeta s djecom. Ali znam da nije samo to. Znam da me Tomislav ne voli. Ali ja sam samo htjela te vidjeti, kćeri moja. Samo još jednom. Samo još jednom. Koliko puta sam to pomislila o svojoj djeci u zadnjih nekoliko mjeseci. Samo još jedan zajednički ručak. Samo još jedan pravi razgovor. Samo još jedan zagrljaj koji nije iz obveze. Ironija me udara kao šamar. Napravila sam svojoj majci točno ono što moja djeca sada rade meni. Razlika je što ja nisam imala izbora. Ili sam mislila da nemam. Tomislav je uvijek imao izgovor kad sam htjela posjetiti Hrvatsku. Preskupo je. Djeca imaju školu. Moj posao ne dozvoljava. I ja, poslušna žena, prihvaćala sam. Ali bilo je više. Vidim sada, između redaka pisama. Moja majka spominje neodgovorene pozive, poruke koje nisu stigle. Pozive za koje nikad nisam znala da postoje. Poruke koje mi nikad nisu došle. 30 godina braka i tek sada otkrivam dubinu kontrole, manipulacije. Najgore je što ne mogu ni suočiti se s majkom. Tražiti oprost, objasniti. Otišla je noseći tugu, napuštanje koje nikad nije bio moj izbor. A moja djeca? Hoće li jednog dana otkriti da njihov otac također presreće moje pokušaje približavanja? Ili im je zgodnije vjerovati da je dramatična majka u menopauzi previše za njihove moderne živote? Otkriće pisama me ostavilo u stanju koje ne mogu opisati. Kao da je tlo nestalo. 30 godina. 30 godina laži. Koliko je još stvari Tomislav sakrio od mene? Koliko je odluka donio u moje ime bez mog znanja? Provodim noć budna, pisma razasuta po krevetu. Tomislav hrče pokraj mene, miran, ne znajući da je njegova tajna otkrivena. Ili znajući i ne mareći. Gledam ga i pitam se tko je ovaj čovjek s kojim dijelim život. Kad se mladi romantik, kojeg sam upoznala na hrvatskoj zabavi, pretvorio u ovog kontrolora. Sjećam se početka. Imala sam 23 godine, tek diplomirana medicinska sestra, puna snova. Ušao je u moj život kao uragan, zgodan, šarmantan, s tim zagrebačkim naglaskom koji me nasmijao. Prelijepa si da se baciš na ove Meksikance, rekao je na našem prvom plesu. Smijala sam se, očarana. Nisam znala da to nije bio kompliment, bila je to presuda. Vjenčali smo se brzo, 6 mjeseci kasnije. Moja majka je plakala na aerodromu kad sam objavila da ću živjeti u Meksiku. Čuvaj se, kćeri moja, i ne zaboravi odakle si. Obećala sam da neću zaboraviti. Obećala sam da ću često dolaziti. Obećanja koja su postala prah. Ujutro se pretvaram da je sve normalno. Pripremam mu kavu, kuhano jaje točno kako voli. Ljubi me u čelo raspršeno, kao što radi desetljećima. Poljubac automatski, bez ljubavi, samo navika. Idem u klub danas. Ne čekaj me za ručak. Ne pita što ću raditi. Nikad ne pita. Kad se vrata zatvore, nešto u meni se budi. Nije ljutnja. Veće je od toga. To je zastrašujuća jasnoća. Moram saznati više. Moram razumjeti opseg onoga što mi je ukradeno. Počinjem tražiti. Ladice, ormari, zaboravljene kutije. Sa svakim otkrićem još jedan dio slagalice. Pronalazim bankovne izvode računa za koji nisam znala.
Redoviti depoziti od moje majke, novac koji je slala za unuke. Novac koji nikad nisam vidjela. Novac koji je trebao ići na njihovo obrazovanje za njihove potrebe. Gdje je otišao? Isplate pokazuju Tomislavov klub, ribolovna putovanja s prijateljima. Onaj motor koji je kupio prije 5 godina govoreći da je dobra prilika. Pronalazim i svoju staru putovnicu, istekla prije 15 godina. Sjećam se pokušaja obnove, Tomislav govoreći da će se pobrinuti za to. Prepusti meni ljubavi, već imaš toliko briga. Nikad nisam vidjela novu putovnicu. Nikad nisam napustila Meksiko otkako sam stigla. Zatvorenik bez rešetaka, a da nisam znala. Telefon zvoni. To je Marko. Mama, trebam uslugu. Naravno da treba. Zovu samo kad trebaju. Možeš pokupiti Sofiju iz škole danas? Marina ima sastanak, a ja sam na sudu. Sofija, moja unuka od 6 godina. Jedino svjetlo u ovim mračnim danima. Naravno, sine. U koliko sati? 2,5. Hvala, mama. Ah, i ne daj joj slatkiše, prehlađena je. Klik. Nije ni pitao kako sam. Nijedno, kako si, mama? Samo sam zgodna usluga. Ali idem po Sofiju. Uvijek idem. Jer u njenom osmijehu još vidim malog Marka. Jer kad trči u moje ruke vičući baka, na trenutak se ne osjećam nevidljivo. U školi druge bake me pozdravljaju. Sve Meksikanke, sve s sličnim pričama. Čuvaju unuke dok djeca žive svoje važne živote. Takav je život, kaže donja Carmen. Odgajamo djecu za svijet, ne za nas. Ali boli. Bože, kako boli. Sofija istrčava, uniforma prljava, široki osmijeh. Baka, mogu li ići kod tebe? Molim te. Kako, odbiti? Vodim je kući, pripremam palačinke. Hrvatske palačinke koje je voljela kao dijete. Jede s guštom, čokoladni preljev po cijelom licu. Baka, zašto govoriš drugačije? Zato što sam rođena daleko odavde, ljubavi moja. U zemlji koja se zove Hrvatska. Je li lijepo tamo? Vrlo lijepo. Ima planina, mora, drevnih dvoraca. Govorim o mjestu koje nisam vidjela 30 godina. Mjestu koje postoji samo u mojim sve bljeđim sjećanjima. Možemo li ići u posjet? Srce se steže. Možda jednog dana, draga, možda jednog dana. Marina dolazi po Sofiju u 6. Jedva uđe. Idemo, Sofija, tata čeka. Ni hvala, ni kako se ponašala. Samo sam besplatna dadilja. Kad ponovno ostanem sama, kuća opet viče svoju tišinu. Ali danas je drugačije. Danas imam pisma. Danas imam dokaze. Danas znam da mi je život ukraden. Odluka po odluka, laž po laž. Uzimam telefon. Biram broj koji nisam koristila godinama. Zvoni jednom, 2 put, 3 put. Konzulat Republike Hrvatske, dobar dan. Dobar dan. Ja trebam obnoviti putovnicu. To je mali korak, ali je moj. Prvi u 30 godina koji je uistinu moj. Navečer kad Tomislav dođe, večera je spremna kao i uvijek. Ali nešto se promijenilo. Primjećuje li? Ne. Jede gledajući televiziju, komentira utakmicu, žali se na promet. Isti razgovor kao uvijek. Ali ja više nisam ista. Tomislave, kažem kad završi. Pronašla sam neke stare stvari na tavanu danas. Ni ne podiže pogled s TV-a. Baci, samo skuplja prašinu. Bila su to pisma, od moje majke. Sada da, staje. Vilica na pola puta do usta. Oči susreću moje. I u njima vidim ono što sam tražila. Strah, stara pisma. Vjerojatno više ni nisu važna. Glas pokušava biti ležeran, ali poznajem svaku nijansu nakon 30 godina. Važna su meni. Moj glas ne drhti. Iznenađujem se svojom smirenošću. Vrlo važna. Ustaje. Umoran sam. Idem spavati. Bježi, kao što je uvijek bježao od teških razgovora. Ali ovaj put neću dopustiti. Ovaj put riječi neće ostati zaglavljene u grlu. Sljedeće dane provodim u magli tihih priprema. Tomislav se ponaša kao da se ništa nije dogodilo, ali vidim napetost u njegovim ramenima, oprezni pogled. Više ne izlazi toliko. Ostaje kod kuće, kruži, kontrolira. Prekasno, mislim. 30 godina prekasno. Dobivam novu putovnicu za 2 tjedna. Službenica konzulata, ljubazna mlada Hrvatica, primjećuje moje uzbuđenje. Prvi put obnavljate nakon mnogo godina? Kimam, tvrdoglave suze. Idete posjetiti obitelj? Riječ obitelj peče. Koju obitelj?
Onu koja je umrla čekajući me ili onu koja živi ignorirajući me. Počinjem štedjeti novac. Male iznose koje uštedim od kupovine. Novac koji bih koristila za farbanje kose, ono što ostane od tržnice. Malo je, ali je moje. Otvaram bankovni račun samo svoj. Još jedan revolucionarni čin s 55 godina. Ana zove u utorak. Mama večera je bila uspjeh. Sarma je bila savršena. Svekrva je čak tražila recept. Čekam poziv za proslavu, za dijeljenje radosti. Ne dolazi. Pa, samo sam htjela zahvaliti. Puse. I tako ponovno sam odbačena, kao kućanski aparat koji je ispunio svoju funkciju. Petar je taj koji mi daje, ne znajući, konačnu hrabrost. Zove tražeći novac. Samo posudba, mama. Imao sam neke neočekivane troškove. Uvijek ima neočekivane troškove. Uvijek treba posudbe koje se nikad ne vraćaju. Nemam, sine. Kako nemaš? A tatina mirovina? Pitaj njega za njegov novac. Mama, nemoj biti takva. Obitelj pomaže obitelji. Obitelj. Riječ eksplodira u meni. Obitelj? Kad si me zadnji put posjetio, a da nisi trebao nešto? Kad si zadnji put pitao, kako sam? Evo opet s dramom, zato se i udaljavamo. I tu, u tom trenutku, nešto se definitivno slomi. Ili možda, konačno se popravi. Onda se udalji, Petre. Ali udalji se bez mog novca. Prekidam vezu. Ruke mi drhte, ali je to drugačije drhtanje. To je oslobođenje. Sljedeće nedjelje radim nešto nezamislivo. Ne kuham. Ne postavljam stol za posjetitelje koji neće doći. Oblačim svoju najbolju haljinu, da, još je imam, čuvanu godinama, i izlazim. Tomislav ostaje zapanjen. Kamo ideš? Van. Ali nedjelja je. A ručak? Ima hrane u hladnjaku. Imaš ruke. Hodam gradom kao turist. Koliko ulica ne poznajem. Koliko mjesta nikad nisam posjetila jer sam uvijek čekala kod kuće. Ulazim u kafić, naručujem kapućino, jedan od onih kompliciranih koje moja djeca vole. Dobar je. Drugačiji od moje hrvatske kave, ali dobar. Za susjednim stolom grupa žena mojih godina glasno se smije. Pričaju o putovanjima, tečajevima, projektima. Jedna od njih primjećuje moj pogled. Pridruži nam se. Nitko ne bi trebao piti kavu samu nedjelju. I tako, s 55 godina, stječem svoje prve prijateljice u desetljećima. Carmen, Lucija, Izabel i Roza. Sve s pričama poput moje. Sve ponovno otkrivaju tko su osim majki i supruga. Znaš što sam prošli mjesec napravila? Priča Roza. Otišla sam sama u kino, prvi put u životu. Plakala sam u mraku, ali ne od tuge, od slobode. Vraćam se kući obnovljena. Tomislav je bijesan. Gdje si bila? Zvao sam djecu. Zabrinuti su. Zabrinuti? Smijem se. Ne mogu si pomoći. Kad su zadnji put bili istinski zabrinuti? Te noći kažem sve. Pisma, ukradeni novac, skrivenu putovnicu. Svaku izdaju, svaku laž. Prvo negira, zatim opravdava, na kraju napada. Sve sam radio da zaštitim našu obitelj. Tvoja majka bi samo donosila probleme. Uvijek se žalila, uvijek htjela da se vratiš. Bila je moja majka. Imala je pravo žaliti se, htjeti vidjeti kćer. A ja? Nemam li ja prava? Izgradio sam život ovdje. Izgradio si zatvor. Za mene. Tjedni prolaze. Sada spavam u gostinskoj sobi. Nastavljam svoju rutinu, ali je drugačija. Idem na sastanke s novim prijateljicama. Upisujem se na tečaj hrvatskog. Da, zaboravila sam puno svog jezika. Počinjem hodati svako jutro. Moje tijelo od 55 godina protestira, ali inzistiram. Ana se pojavljuje jednog dana, neočekivano. Mama, što se događa? Tata kaže da si čudna. Sjedni, kćeri, napravit ću kavu. I kažem, sve. Pisma bake koju nikad nije upoznala. Novac koji je trebao biti njihov. Laži, kontrola. Vidim kako joj se lice mijenja. Šok, poricanje, ljutnja. Zašto nikad nisi ništa rekla? Zato što nisam znala. A kad sam saznala, vi ste već odabrali svoju stranu. Mama, nismo znali. Niste htjeli znati. Bilo je lakše vjerovati da sam dramatična, teška. Plače. Mirimo li se? Ne znam, ali je početak. Konačno sučeljavanje dolazi jednog srijednog jutra. Tomislav pronalazi karte. Da, kupila sam karte. Samo u jednom smjeru. Za Zagreb. Nećeš nikuda. Ti si moja žena. Bila sam. Bila sam tvoja žena. Sada sam samo Jelena.
Djeca ti nikad neće oprostiti. Oni mi već ne opraštaju što postojim. Barem sada ću imati dobar razlog. Ne znaš ništa raditi. Kako ćeš preživjeti? I evo, najboljeg dijela. Konzulat mi je pomogao potvrditi diplomu. Hrvatske medicinske sestre su dobrodošle u Hrvatskoj. S 55 godina počet ću iznova. Je li zastrašujuće? Da, ali znaš što je zastrašujuće više? Umrijeti, a nikad stvarno ne živjeti. Na dan odlaska samo Sofija dolazi oprostiti se. Marko ju je doveo, posramljen. Baka ide putovati? Idem, ljubavi moja. Idem upoznati mjesto odakle sam. Hoćeš se vratiti? Uvijek ću biti ovdje kad me trebaš. Ali sada baka mora malo paziti na sebe. Ona ne razumije. Jednog dana će razumjeti. Nadam se da joj neće trebati 55 godina za to. U avionu držim pisma svoje majke. Prvo ću na groblje. Tražiti oprost. Reći da konačno dolazim kući. Da majčino srce ne zaboravlja, ali također ne smije zaboraviti sebe. Gledam kroz prozor dok Meksiko ostaje iza. Nije kraj. S 55 godina otkrila sam da može biti samo početak. Bolan početak, ponekad usamljen, ali moj. Za sve vas koje me slušate, koje osjećate težinu napuštanja, tišine, nevidljivosti, ne čekajte. Ne čekajte da se vrate, da prepoznaju, da zahvale. Zahvalnost koja je važna je ona koju dugujemo sebi. Za svaku žrtvu da, ali i za hrabrost da kažemo dosta. 55 godina ljubavi. I sada konačno ljubav prema sebi. Majčino srce ne zaboravlja. Ali uči, ponekad prekasno, ponekad baš u pravo vrijeme, da također treba zapamtiti kucati za sebe. I tako, dok avion reže oblake prema neizvjesnoj budućnosti, smijem se. Jer neizvjesno je bolje od nepostojećeg. Jer s 55 godina otkrila sam da još nije kasno roditi se ponovno. Pretplatite se na naš kanal, ostavite like i recite nam ovdje u komentarima ako se poistovjećujete s mojom pravom pričom.